Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, drago mi je da gledate ovaj moj video zapis i dobrodošli na moj YouTube kanal. Imam danas jednu veliku poslasticu za sve vas koji volite piti kavu na dnevnoj bazi. Što kad bi vam rekao da uz dva izuzetno jednostavna sastojka koji ćete ubaciti u vašu kavu na dnevnoj bazi imat ćete značajno poboljšavanje vašeg zdravlja. Kava kao takva, ukoliko je ona turska crna krava ili toga tipa, imaju određene zdravstvene blagodati. Međutim, u ovom današnjem receptu dat ću vam dva sastojka koji ćete ubacivati u vašu kavu i svaki dan dobit ćete nevjerojatnu teksturu, bogati okus same kave i specijalne vrste aroma koji upravo ove dva interesantna sastojka mogu vama itekako dati. Vi ukoliko ovakvu vrstu kave konzumirate redovito i na dnevnoj bazi, imat ćete značajno poboljšavanje funkcije mozga, srca, probave, imat ćete čak mogućnost ubrzanog gubitka masnih naslaga, imat ćete potrebitu energiju na dnevnoj bazi za sve ono što vama treba. Jer vi puno puta konzumirate ovu kavu iz perspektive da se ono rano ujutro probudite i slično. Međutim, dakle, bitno nam je za reći, ova dva bitna sastojka će nam još značajno poboljšati zdravlje. A recept za ovu, ajmo tako reći, atomsku kavu nam je sljedeći. Evo moji dragi gledatelji, danas ću vam pokazati tri savršeno bitna sastojka koji će nam raditi i značajno poboljšati funkciju i ne znam okus naše kave i bit će nam puno zdravije iz naše perspektive. Ono što ćete mi preporučiti, uzet ću vam, dakle, napravit ćete mi 1 decilitar crne turske kave, da, bez ikakvih dodataka, i to je nama jako bitno. Dakle, crna turska kava, 1 decilitar smo napravili i pripremili i ono što ćemo unutra ubacivati, i to možete mi raditi apsolutno svako jutro, biti će vam, ovdje imamo pola male žličice ceylonskog cimeta i 1 žličicu organskog kokosovog ulja. Dakle, organsko kokosovo ulje i ceylonski cimet zajedno miješamo u našoj kavi, dodajemo jedan sastojak i dodajemo naravno drugi sastojak i sve što ćemo napraviti je našu kahu promiješati. Nevjerojatnu teksturu, nevjerojatan okus ćete dobiti jako ubrzano, nakon možda nekakvih 20 do 30 sekundi. Vi ukoliko pijete ovakvu kavu, u kojima imate, dakle, samoga ceylonskog cimeta i samoga kokosovog ulja, nevjerojatno će promijeniti vaše zdravlje i nevjerojatno će obogatiti vaš rano jutarnji ritual ili popodnevni ritual ispijanja same kave. Moji dragi gledatelji, dakle, kava nevjerojatno miriše, nevjerojatno je teksture i okusa. Dakle, ono što ću vam preporučiti, zapravo ne mogu vam ni u jednoj kratkoj emisiji ni nabrojiti sve zdravstvene blagodati ceylonskog cimeta i samoga kokosovog ulja. Sve te informacije vezane, što radi kokosovo ulje, ceylonski cimet i prava organska, recimo crna kava, imate sve na mom YouTube kanalu. Ono što ću vam naravno preporučiti, ovakvu vrstu kave nećete mi piti 365 dana u godini. Dakle, počastite se recimo nekoliko puta tjedno i obavezno mi radite pauze, a ja mislim da će ovo promijeniti potpuno mišljenje i zapravo razmišljanje vezane uz samo pijenje, dakle, jedne jutarnje ili popodnevne kave. Svi moji dragi gledatelji, želim vam naravno ugodan dan i svi moji koji ste, naravno gledatelji koji ste možda prvi puta na mom YouTube kanalu i želite redovito primati informacije koje se tiču zdravlja, zdravstvene edukacije i slično, molim vas ovdje dole ispod video zapisa, pretplatite se na moj kanal, kliknite na ikonu zvona i svaki dan ćete biti obavješteni o novoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centar YouTube kanalu. Po druge teme, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav. Moji dragi gledatelji, puno vas naravno interesira kakvi su to Aura Centar programi liječenja koji ja radim u mojoj ordinaciji sa mojim pacijentima. I prije nego što vam uopće zapravo nešto govorim o samome tome, moram vam reći kako sam uopće došao do tih metoda liječenja koje ja danas radim sa pacijentima preko 30 zemalja Europe i svijeta. Svake godine tisuće i tisuće ljudi dolazi na specijalna liječenja onoga što sam ja ovdje u ordinaciji sposoban, dakle, napraviti za sve moje drage pacijente.
Ja vam preko 23 godine radim sa pacijentima i sad unazad 13. godinu imam svoju privatnu praksu koja se naziva Aura Centar za zdravlje iz Valpova u Hrvatskoj. I radeći svih ovih silnih godina sa izuzetno velikim brojem pacijenata, došao sam do ovih specijalnih metoda liječenja kojom ja specijalno radim u svojoj ordinaciji. Moja, naravno, glavna dio posla je uvijek bio i ostao fizikalna terapija i rehabilitacija. Dakle, sve one vrste bolesti što se tiču ortopedskih, reumatoloških, neuroloških i degenerativnih bolesti ili sportskih ozljeda, ja u svojoj ordinaciji uvijek tretiram sa najmodernijim svjetskim metodama što postoje. Ovo što vidite ovdje iza mene, to su najmoderniji svjetski aparati koji se koriste u fizikalnoj terapiji i rehabilitaciji i ja njih uvijek koristim u liječenju mojih pacijenata. Međutim, ono što mene zapravo izdvaja od svih medicinskih stručnjaka, ja bih rekao jako na široko, je moja sposobnost liječenja mojih pacijenata na prirodnim oblicima liječenja. Što je to zapravo Aura Centar programi, dakle, liječenja u mojoj ordinaciji? Ja ovaj koristim, rekao sam, najmodernije oblike fizikalne terapije na svijetu što postoje i za sve moje pacijente i za sve bolesti koje vas pate, a vi koji me pratite dugo vremena na YouTube kanalu ili možda se sad prvi puta možete saznati koje sve opcije, dakle, prirodnih liječenja ide za vaše vrste bolesti i oboljenja. I onda ja na kraju krajeva kombiniram za svaku vašu vrstu bolesti moderne metode liječenja, međutim za svima vama, za sve vaše bolesti imam mogućnost vam objasniti i educirati vas o najboljim prirodnim oblicima liječenja. Što konkretno vi za svaku vrstu bolesti koja god da vas na kraju krajeva muči, imate specijalne dodatke prehrane, specijalne minerale, specijalne vitamine i specijalno ophođenje za vaše liječenje. I kako je to zapravo nastalo kod mene u ordinaciji, to je onaj dio posla što ja izuzetno dugo godina radim. Jednostavno, kad sam počeo u svojoj ordinaciji, a sad ima dugi niz godina unatrag, implicirati u radu sa mojim pacijentima prirodne oblike liječenja i uz ove moderne metode koje ja koristim u praksi, ja sam jednostavno došao do fantastičnih rezultata u liječenju svega onoga što ja tretiram u praksi. Ja sam danas u stanju izliječiti preko 90% najtežih oboljenja iz ovog moga dijela prakse. I zato svi vi koji želite, imate volju doći kod mene u ordinaciju, za sve što vas muči, a imate puno toga što sam već i pričao na mom YouTube kanalu i što znate, možda i što ne znate, kontaktirajte moj Aura Centar. Ono što ću ja napraviti, ja ću vas lijepo primiti u svoju ordinaciju, uzet ću vas i vaše bolest, ili možda cijeli niz bolesti koje vi imate i krenut ćemo liječiti sa pravilnim metodama liječenja bez nuspojava. I to je ključ zapravo u liječenju bilo kojeg tipa bolesti koje vi bolujete. Dakle, liječenje bez nuspojava i to ono što vam ja dajem u mojoj praksi. I ne samo to, kod mene će imati mogućnost krasnog smještaja i smještajnih kapaciteta. Vi kada dođete i naručite se u moju ordinaciju, ja ću vas krasno smjestiti u apartmane i apartmanski smještaj i ja ću se osobno potruditi vas izliječiti na najbrži i najbolji mogući način za sve ove bolesti kojom ja usko specijalizirano liječim u ordinaciji. I naravno, sposoban sam za sve one ostale bolesti uvijek vam dati pravilnu zdravstvenu edukaciju. Jer moji dragi pacijenti, rekao sam, koji dolaze iz jako velikog broja zemalja i svijeta, puno puta u ordinaciju dolaze samo radi edukacije. Vezane za ovu ili onu bolest, a vi od toga nešto ste vidjeli na mom YouTube kanalu. I po najnovijem, eto, ovo je nekakve situacije koje su dovele do toga da ja uskoro gradimo nove smještajne kapacitete luksuznih apartmana za moje drage pacijente, to će biti, ja se nadam, sljedeće godine. A svi vi koji naravno želite doći kod mene i da se ja potrudim izliječiti vaše bolesti i oboljenja, kontaktirajte moj Aura Centar na ove naše brojeve telefona u Hrvatskoj, ili kontaktirajte naš Aura Centar na ove naše brojeve telefona u inozemstvu. I naravno, posjetite možda moju internetsku stranicu ili mi se javite putem Vibera ili WhatsAppa, dogovorite termine i ja osobno ću se potruditi na najbolji mogući način izliječiti vaše bolesti i oboljenje.